Pozdrav svima! Hrvatski jezik vraća se na slavenijska djela, na djela Slavena. Nedavno smo odlučili obnoviti tašu djelatnost na jezicima koje smo malo zapostavili na neko vrijeme. Oni koji ste kod nas novi, naš je posrednik, odnosno kanal Slavenijska djela, posvećen sveslavenskoj tematici, slavenskoj povijesti, jezicima, običajima, vjerovanjima i svemu što je povezano s našim narodnim životom. I u tom duhu su i uradci na našem posredniku na svim slavenskim jezicima, premda stvarno prevladava ruski, zatim nešto na poljskom, na slovenskom i na hrvatskom. Htjeli bismo sa vremenom ostvariti našu želju da kanal bude na svim slavenskim jezicima, međutim, budući da nas je malo, to je trenutno jako teško ostvariti, ali u buduće svašta je moguće. Možda neki od vas već znaju da bi tijekom ove 2024. godine YouTube trebao omogućiti svim YouTuberima da ostvaruju svoje uratke na svim jezicima, odnosno da ostave zvučne zapise tako da si ljudi mogu odabirati jezik koji im najviše odgovara ili na kojem bi željeli čuti sadržaj. Za nas to trenutno još nije moguće, pa nastavljamo starim, novim načinom, dakle da objavljujemo barem na tri najveća ili najvećem krugu slušatelja razumljiva slavenska jezika. To jest na ruskom, na poljskom i na hrvatskom. E, tako, pitanje za vas, naše hrvatske gledatelje. Prvenstveno za vas, ali možete i svi ostali koji nas razumijete pisati. Zanima me koje su vas se teme i koji su vas se uradci do sada najviše dojmili, vas koji ste gledali naravno te stvari i što biste željeli čuti na slavensku tematiku. Što vas najviše zanima? Do sad smo imali nekoliko uradaka na hrvatskom jeziku, doduše mnogo rjeđe nego što sam to htio. Razlog je zapravo u tome što su kako slovenski, tako i hrvatski su oba moja materinja jezika i kad radim na tim jezicima najveći sam perfekcionist, što znači da zapravo jako malo stvari objavljujem jer želim da bude savršeno prije nego što bude objavljeno. Ali mislim da to nije najbolji način, zato jer ako se ne vježbamo ne možemo sve ni usavršiti. Dobro, uglavnom da ne odem previše u krivom smjeru. Do sad smo imali uratke o hrvatskoj povijesti, povijest Hrvata prvi dio, što je ujedno i naš najviše zarađujući uradak, ako mogu tako reći, na našem posredniku. Očito je to tema koja vas zanima. Zatim imali smo nekoliko uradaka koji su vezani za različite oblike hrvatskog jezika, recimo hrvatski crkveno-slavenski, zvučili smo Bašćansku ploču i Bečke listiće i govorili smo o nekim junacima slavenske povijesti poput Boza ili Boža, Mezamira i drugih i imao sam još nekoliko uradaka na kajkavskom jeziku, na kajkavskom narječju ako želite. To je zapravo bilo to. A, još je bio jedan uradak o jednom Rjurikoviću koji je bio banom Slavonije u 13. stoljeću. Doista neobičan podatak. I to možete pogledati ovdje. Stavit ću i druge uratke u opis, tako da možete slobodno pregledati i druge. To su te neke zanimljive teme. A sad ću još malo dublje, malo šire ispričati o temama na slavenijska djela, odnosno djela Slavena, kako biste više zapravo razumjeli o čemu je riječ. Hrvatska povijest je sama po sebi jako, jako zanimljiva. To nam se često možda ne čini tako. Ne znam u kolikih iz vas je isto takvo iskustvo da kad smo u srednjoj školi slušali povijest Hrvatske, da je to bilo onako, ajoj, pa to je opet nacionalna povijest, pa idemo na nešto svjetski i tako dalje. Tamo gdje sam ja išao u srednju školu, to je bilo dosta rasprostranjeno. Premda mene osobno jest zanimala hrvatska povijest, naročito rano srednjovjekovlje, odnosno doba takozvanih narodnih vladara, a kasnije sam za sebe otkrio i to da su i druga razdoblja jako, jako, jako zanimljiva i hrvatski se narod ima čime ponositi. Jedino što mi je žao da se naša povijest premalo iskorištava danas. Iskorištava u smislu ako pogledamo Hrvatsku
hrvatsko filmaštvo, teme koje nas stalno prate od 90-ih, to su uglavnom domovinski rat. Stalno se naglašava da je upravo domovinski rat temelj naše državnosti. Ja to nisam nikada na to tako gledao, premda drago mi je da imamo svoju državu i tako dalje, to mislim da se podrazumijeva, ali nikad mi to nije bio temelj. Za mene je hrvatska povijest uvijek bilo nešto što je imalo korijene zapravo u tom srednjovjekovlju, a i dalje. I za mene je hrvatska povijest znači i velike veze sa ostalim dijelovima slavenskog svijeta. Zanimljiva je činjenica da je u hrvatskoj povijesti misao o povezivanju i suradnji Slavena bila jedna od najjačih u čitavom slavenskom svijetu. Pitanje zašto je tome tako, a vrlo vjerojatno sam ja zbog toga takav. Premda što se tiče slavenske misli, danas u 21. stoljeću, nakon što smo proživjeli i domovinski rat, i pogotovo sad nakon što gledamo ovaj rat među istočnim Slavenima, nekako se čini da je to mrtvo. Međutim, ne mislimo svi tako. Ali, kad izrazimo svoje mišljenje, često možemo naletjeti na nerazumijevanje zbog toga što svaki čovjek ima nekakvo svoje shvaćanje toga što je to slavenstvo. Pa s jedne strane smatraju da čim neko govori da želi učvršćivanje veza među Slavenima, da je to nekakav jugonostalgičar, protohrvat i tako dalje, što nije istina. Zaboravio sam sve to drugo. Uglavnom, gleda se na to vrlo krivo. Dakle, gleda se kao da su hrvatstvo i slavenstvo sukobljeni, a to nije tako zapravo. Jeste, neki ljudi, neki krugovi okoristili su se tom mišlju slavenstva kako bi nametnuli svoje djelomično slavenstvo nekome drugome, jel? Što nije nikako nešto što bismo mi ovdje podržavali. Ali mislimo da vrijedi da se mi kao Slaveni međusobno više upoznavamo, više poznajemo, učimo jedni u drugima i vidimo koliko smo zapravo slični. Da uvažavamo i razlike među nama, ali da vidimo koliko smo slični, koliko svega imamo zajedničkog. Na kraju krajeva, ta blizina može biti uvjetom za plodnu suradnju na gospodarskom području i na svim drugim područjima, jel? Uz uvjet da se poštuje svako od slavenskih ljudstava ili svaki od slavenskih naroda, ako želite. Dakle, ako se vratimo na temu hrvatske povijesti, tu stvarno ima toliko puno tema za dobro knjižno gradivo, dakle za nekakve romane, za nekakve priče, tu ima jako, jako puno svega. Jel? Ali danas jako malo stvaramo zapravo u Hrvatskoj. I to na samim različitim područjima. Dakle, gledam dječje knjige. Dječje knjige u Hrvatskoj i u Sloveniji također danas su pretežito prijevodi engleskih, francuskih i njemačkih knjiga. Mi kao da smo zaboravili pisati, kao da smo zaboravili stvarati. Isto tako kada pratimo nekakve utjecaje i nekakva kretanja u filmovima, tu isto samo pratimo. Nismo onaj pogon, oni stvarači nečeg svojeg, odnosno oni stvaratelji nečeg svojeg, što je za mene zapravo jako tužno. I mislim da bismo, kad bi se našli ljudi voljni i željni, ljudi koji ljube svoj narod doista i koji ljube što još veće Boga, jer odatle sva prava ljubav proizlazi. Mislim da bi ti ljudi mogli ostvariti velike stvari i mislim da bi i hrvatska povijest zapravo imala vrlo široko gledateljstvo diljem slavenskog svijeta. Recimo, tema koju sam nedavno čitao jest Rakovečka buna, odnosno ustanak, koji se desio u drugoj polovici 19. stoljeća. Ime poput Eugena Kvaternika, nadam se da znate. Uglavnom, to su sve vrlo zanimljive teme prema kojima bi se mogle stvoriti i serije, hrvatske povijesne serije, visoke kakvoće, u suradnji s drugim slavenskim narodima također. Tu je naš veliki Juraj Križanić, tu su priče o Zrinskima, Urota Zrinsko-Frankopanska, Siget, naša srednjovjekovna povijest, odnosi s Mađarima, odnosi s drugim našim susjedima. Toliko toga gradiva imamo, samo nam nekako nedostaje te želje da to sve ostvarimo. Dakle, želio bih vidjeti da naša Hrvatska postane stvarateljica, a ne samo pratiteljica. Da sami nešto stvaramo,
i da drugi nauče ponešto dobro i od nas. Dobro, ovaj današnji uradak, već sam se tu prilično udaljio od teme. Ono glavno što je za današnji uradak najbitnije zapravo jest pitanje vama, gledateljima. A to je koje bi vas teme tu zanimale. Dakle, ono što ja mogu predložiti jesu veze Hrvata s ostalim Slavenima, naročito onima o kojima možda malo manje znamo, znači veze Hrvata i Rusa. To poznaju stručnjaci u Hrvatskoj, naravno, ali to ne pozna široki sloj ljudi, jel? Onda veze Hrvata i Poljaka, veze Hrvata i Slovaka, njih ima jako puno. Evo i baš o tim vezama sam predavao na sveučilištu gore u Slovačkoj. Dakle, gradiva ima jako puno, to je i sama hrvatska povijest, ali ono što je posebnost našeg posrednika jest upravo to da mi to sve radimo pod uglom sveslavenskim. Dakle, gledamo te suradnje, tražimo te suradnje i onda ih predstavljamo vama, nadamo se, na obostrano zadovoljstvo. Ako slučajno netko od vas želi podržati taj naš rad novčano, to može učiniti preko PayPala ili Patreona. Dolje u opisu ću ostaviti poveznice, pa eto. Ako vam se ovaj današnji uradak svidio, predlažem da pogledate još neki od uradaka na hrvatskom jeziku kod nas na Slavenijska djela. Pozdrav!